Djeci treba stvoriti uslove da odrastaju u miru, sreći i blagostanju, u kulturnoj različitosti, a tu obavezu imaju i porodica, i škola, ali i druge institucije, u čijoj nadležnosti je briga za dobrobit djece. Zbog toga je u Dječjoj biblioteci pod pokroviteljstvom Ministarstva prosvjete Republike Srpske i Ombudsmana za djecu Republike Srpske matična biblioteka organizovala nedjelju izložbe, koncerata i priredbi pod zajedničkim sloganom Dječja prava i institucije. U Dječjoj biblioteci svaki dan posvećen je djetetu, ali je ovo prilika da se skrene pažnja javnosti na značaj knjige i biblioteke u odgajanju djeteta, istakla je Ljiljana Knežević, direktor matične biblioteke. Ovu dječju nedjelju ćemo sa jednim bogatijim sadržajima, sa radioničkim sadržajima koji će biti upravo u slavu dječjih prava, pod pomoći i naši književnici, pjesnici, muzička škola, a i naši mali polaznici dječjih radionica koji će u toku ove nedjelje predstaviti ono što su naučili družeći se u dječjoj biblioteci. Dječja biblioteka nije samo mjesto gdje se izdaju knjige, već i prostor gdje djeca mogu provesti dio svog slobodnog vremena i naučiti nešto novo kroz različite radionice koje biblioteka organizuje, a koje su besplatne. Spajanjem različitih vrsta umjetnosti, a kroz igru i druženje, djeca uče, ali se i zabavljaju. Pričajući djeci priče, mi smo pokušali da oživimo te priče kroz slike i onda smo zajednički napravili masu tih radova. To datira negdje od prije 3 godine od samog nastanka, odnosno od samog početka rada dječje biblioteke, i prošlo jako puno djece kroz tu radionicu. Ovim putem pozivam još djece da se pridruže u ovom interesantnom radu, jer su ilustracije, slikovnica, priča, knjiga, nešto što je vezano za biblioteku, a je interesantno inače za djecu i za oživljavanje njihove mašte. Ulaganje u djecu daje dugoročne pozitivne rezultate. Ono je u pravom smislu ulaganje u budućnost, što nas obavezuje da djeci pružimo najveću pažnju, ljubav, brigu i djelotvornu podršku u odrastanju. Uz sve dosadašnje sadržaje, matična biblioteka od ove jeseni uvela je i radionicu namijenjenu bebama, odnosno djeci od 1. do 3. godine. Upravo želimo da od najranijih dana djeca steknu pozitivno iskustvo u druženju, u ovim prostorima, u dodiru sa knjigama. Mi smo za taj uzrast nabavili i taktilne slikovnice, tako da ćemo zajedno u saradnji sa roditeljima da pokušamo da ojačamo svijest i kod roditelja koliko je važno čitanje i koliko je važan razgovor s djetetom od najranijeg uzrasta. Prva nedjelja oktobra obilježava se kao nedjelja djeteta i ima za cilj promociju prava djeteta i prepoznavanje potrebe djece u svim fazama njihovog uzrasta i na svim mjestima gdje se djeca nalaze.